Pronaći zdravu namirnicu u bogatstvu ponude čini se iznimno zahtjevan zadatak. Nekada su naši stari taj zadatak vrlo lako rješavali jer su postojale tek neke kulture, među kojima i proso. Da, danas mnogi mladi hrane ptice sa prosom, a naši stari su živjeli od toga. To je bilo jedan od glavnih priloga njihove prehrane. Proso se sada vraća na velika vrata, prvenstveno zbog toga što nema glutena, a visok sadržaj magnezija nužnog za zdravlje srca, živaca i mišića pomiče ga prema vrhu ljestvice super namirnica. Proso je jedina žitarica, jedna od rijetkih koje koristimo u prehrani, koja je lužnate reakcije. Svi znamo koliko je važno da je naše tijelo u ravnoteži, većina namirnica zakiseljava, pa tako i žitarice, pa tako i onaj famozni bijeli kruh koji poprilično zakiseljuje naše tijelo, a proso znači vraća to u ravnotežu. Uzgoj prosa prilično je jednostavan, što je još jedna od prednosti ove super hrane. Jedna od najnezahtjevnijih biljaka, znači otporna je na sušu, ima kratku vegetaciju, sije se relativno kasno, brzo sežanje, vrlo, vrlo jednostavno. Ali opet treba pripaziti da tlo nije prekiselo. Procjenjuje se kako se proso u svijetu uzgaja na 10 milijuna hektara, dok je kod nas svega 5000 hektara pod prosom. U ekokutku na Osječkoj glavnoj tržnici predstavljeni su neki od najvećih uzgajivača prosa u Republici Hrvatskoj. Mi u ponudi imamo sve vrste žitarica, brašna, kaša, dosta vrsta čajeva, znači sve što raste na našem podneblju. Koliko su ljudi to prepoznali, što najbolje prolazi na tržištu? Pa znači u našim krajevima na sjeverozapadu već su nas dosta prepoznali, ali opet ovisi od kraja do kraja. Tamo poprilično se koristi hiljdina kaša, hiljda u prehrani. Slavonija još toliko nije upoznata, ali zato smo došli tu i predstavljamo se. Svakako i sami provjerite koliko je proso zdrav, a načina pripreme ima bezbroj, kao što je to recimo bilo u Osijeku, na slatko sa šumskim voćem ili na slano sa šparogama i gljivama.